Dobar vam dan, dobrodošli u vijesti. Općinski sud u Novoj Gradiški jučer je donio konačnu odluku u slučaju spora udruge Hrabro dijete i obitelji Šitum. Naime, udruzi je blokiran račun, a s novcem do daljnjega nitko ne može raspolagati. Udruga Hrabro dijete morat će platiti i 108 tisuća kuna sudskih troškova. Iako udruga ima pravo žalbe, odluka o blokadi nastupa odmah. Sud je odlučio odbaciti i kaznenu prijavu da je Đana Atanasovska prijetila Jasminki Žužić. Na račun udruge trenutno se nalazi oko 4,1 milijun kuna prikupljenih u humanitarnim akcijama. Nakon sudskog ročišta Žužić je dodala kako je takav ishod i očekivala. Jesmo, iskreno rečeno jesmo očekivali takvu odluku suda. Naime, ono što mene žalosti što će troškove koje mi moramo platiti, a to su ipak darovana sredstva udruzi Hrabro dijete, onemogućiti liječenje određene djece koja je onako čekaju već dugo svoju šansu kao što je to dobila Nora. Žalosno, naravno, on sustav u kojem mi živimo, da se zbog borbe za taj novac, evo, gubi bitka za život djece. Naime, nesretni smo iz tog razloga što smo i sami roditelji, što nikad ne znamo da će sutra trebati nekom pomoć. I dok pojedini krajevi Hrvatske imaju problema sa snijegom, ledenom kišom i poplavama, kod nas zbog povišenih temperatura stanovnici već imaju problema sa zmijama. Naime, u Podvinju je jučer bilo panike i straha kada je starija žena u posudi u kojoj je mislila pripremiti doručak ugledala smotanu zmiju. Riječ je o neotrovnoj zmiji bijelici koja se inače može pronaći oko kuća gdje je prirodno stanište. Zmije je na poziv centra 112 i vatrogasaca izuzeo Darko Karamazan, koji se ovim poslom bavio i prije, za potrebe Imunološkog zavoda je skupljao i otrovnice. Kako kaže, zadnjih godina ne bavi se skupljanjem zmija jer nisu regulirani odnosi i nadležnost te financiranje tog posla. Zmija će biti smještena u zoološki vrt obitelji Milec do ipak nešto viših temperatura i toplijeg vremena. Neko ima zmiju u kući. Da. Ona bi trebala da spava u svom zimski san, što kaže, ali je, vidite, toplo je u kući. Da li ona u njima, baka je ušao jesen? Baka je ispumpovala podrum od vode blizu uz Glogovicu prije 5-6 dana. Da li je ta voda nju potrebala iz podruma u kuću nešto? Ali uglavnom je baka je primijetila, otvorila rernu na tavici koju je htjela uzeti, da ispod mjesta je bila smotana zmija, kaže baka, kao burek. Malo smo pregledali tamo po kući, vamo tamo, i našli smo jednu smukulju bijelicu, jednu zmiju neotrovnu. Ali eto, strah je strah, mogla je biti i otrovnica. Uhvatili smo je i eto, sad hoćemo vidjeti kako to riješiti za budućnost i šta raditi u tom smislu. Mi prelazimo na nešto ljepše teme. Zaljubljeni diljem svijeta, naime, danas slave svoj dan. Dan je Svetog Valentina ili Valentinovo. Najpoznatija teorija o ovome danu seže u Rim kada je svećenik Valentin stao u obranu ljubavi te unatoč carevoj zabrani odlučio vjenčavati mlade parove. Druga vjerovanja staju na stranu da je Valentinovo poganski obred. Bilo kako bilo, današnji dan popularan je među svim generacijama, pa unatoč sladunjavosti mnogi na današnji dan, barem sitnicom, na Valentinovo pokazuju svoju ljubav. Običan dan. Drugačije nego ovi obični. Običan dan. Drugačije nego ovi obični dan. Eto, tako nešto. Hoćete li darivati? Što mislite o darivanju za Valentinovo? Što treba dati za Valentinovo? Pa, sitnica. Kako ćete obilježiti današnji dan? Pa eto, unucima ću kupiti čokoladu, volim te, i to je to. Vjerovatno i muž će nešto uzeti. Valentinovo, to je za žene praznik, za žene i... Hoćete li vi što darivati danas nekome? Pa moram ženi kupiti cvijeće. Ljubav je sve. Kroz to prolazi, odem kreće sve. Eto. A kazališno-koncertna dvorana Ivana Brlić-Mažuranić i ove godine po tradiciji Valentinovo u gradu odlučila je uljepšati kazališnim programom. Pred Brođanima će prvi puta zaigrati crnogorski glumci Peđa Šuškavčević i Lala Novaković u komediji Crnogorac u krevetu. Zbog velikog interesa predstava će igrati u dva termina, u 17 sati te u 19.30. Pred košarkašima Slavonskog Broda sutra je vrlo važan susret 14. kola A1 lige i gostovanje u Dardi kod domaćih vrijednosnica OS. Ovaj dvoboj ima dvostruko značenje, budući da se bodovi prenose u ligu za ostanak u kojoj će se naći oba slavonsko-baranjska prvoligaša.
Od dvije pobjede u dosadašnjem tijeku prvenstva, Brođani jedino imaju upravo protiv ekipe iz Darde koja je na Vijušu svladana sa 76-70. Prema svim najavama, sutra bi u Dardi pravo nastupa trebao imati Amerikanac Marcus Johnson, koji se polako diže i sasvim je sigurno da može pomoći ovoj ekipi. Pogotovo će on za Baranjce biti nepoznanica, te može biti tajno oružje trenera Rimca u tako važnoj utakmici. Imamo pobjedu nad Dardom ovdje kući i kad bi je dobili u gostima, naravno da, bilo bi nam puno lakše dalje, ali kažem, Liga za opstanak je dugačka, ima jako puno utakmica. Puno toga se može promijeniti još tada, a ja se nadam ako uspijemo dovesti možda jednog ili dva možda visoka igrača, da opstanak neće biti upitan i da možda na godinu krenemo sa ovakvom istom ekipom domaćom. U nastavku dana očekuje nas kiša, a prestanak oborina očekuje se od sredine dana. Vjetar slab i umjeren sjeverozapadni, najviša dnevna temperatura od 6 do 11 Celzijevih stupnjeva. Hvala što pratite vijesti Slavonsko-brodske televizije. Lijep pozdrav!